Nakon što sam nanijela hidratantnu kremu, koristit ću primer u boji, odnosno tinted primer. Koristit ću ga za lagano konturiranje lica, nosa i očiju. Primer je veoma lagane teksture, te će nam omogućiti da lako kreiramo prirodan look. Primer nanosim spužastim aplikatorom, te pazim da ga dobro izblendam, a nakon toga nanosim tekući puder. U ovoj kolekciji dostupne su 2 palete sjenila te paleta za konturiranje očiju. Ja sam danas koristila paletu sjenila u nijansi Warm. Odlučila sam se za brončani look kakav Gigi najčešće nosi. U kut oka sam lagano nanijela najtamniju smeđu nijansu i dobro izblendala. Preko cijelog kapka sam nanijela nude i narančastu nijansu i opet dobro izblendala, što je zapravo i ključ ovoga luka, da se sve boje dobro stope. U sredinu kapka nanijela sam zlatnu šimerastu nijansu. Nakon toga uzela sam najsvjetliju šimerastu nijansu iz palete, te je nanijela preko cijelog kapka i dobro izblendala kako bi dobila savršeni brončani look. Ove palete sjenila omogućit će vam da u par minuta kreirate Gigi to go look kao što sam uspjela i ja. Sjenila su zaista pigmentirana i lako se blendaju. Koristila sam i gel eyeliner u olovci u crnoj boji kako bi još malo naglasila oči. Nakon što sam nanijela eyeliner, četkicom sam malo razmazala rubove kako bi look izgledao što opuštenije. A nakon toga nanosim maskaru na trepavice. Kremasti mat ruževi te olovke za usne u nude i crvenoj nijansi pogodni su i za dnevnu i večernju šminku. Ja sam za današnji look odabrala ruž i olovku u crvenoj nijansi lani. Olovkom sam pratila prirodnu liniju usana. Ruž je kremaste teksture i zaista se lako nanosi, a ima mat finish, ono što ja obožavam. Na samom kraju koristila sam tekući highlighter sa primjesom hladnog podtona. On mi je omogućio kreiranje svježeg make-up looka, po čemu je Gigi zaista poznata. Highlighter nanosim na ona područja koja želim malo istaknuti, a to su jagodice, područje iznad oka i obrva, nos te iznad i ispod usana. Kako bi dodala još malo boje u obraze, koristila sam narančastu šimerastu nijansu iz Warm palete. I moj look za danas je gotov. Uz pomoć ovih proizvoda Gigi Hadid za Maybelline i vi možete kreirati ovaj brončani look sa naglašenim usnama, kakav Gigi često nosi. Ekskluzivna limitirana kolekcija stiže u Hrvatsku, te će u kolekciji biti 10 proizvoda. Oni će biti dostupni za kupnju u internet trgovini e-Kupi. Ako vam se svidio ovaj video, slobodno mi ostavite komentar i ne zaboravite se pretplatiti na moj make-up kanal. Velika pusa svima i hvala na gledanju.